Sat nastave ovi 12-godišnjaci provode u muzeju i gledaju crtić. Pa zanimljive i poučane. Otkrila sam legendu o Šmitovom jezeru. Cijeli je muzej jedna bajka, ispisana po zidovima, a slušati se može primjerice u čarobnom drvetu. Fora je što ima svakakvih priča, na bilo kojim mjesecima možemo stisnuti ovdje. Ispred ognjišta u bajke vas uvode profesionalne pripovjedačice. Želite li pojedinačnu priču? Uzmite slušalice i birajte. 79 bajki je u bajkovitom džuboksu. Najveća zainteresiranost, koliko sam vidjela, je za bajke Ivane Brlić-Mažuranić, upravo za bajke naše domaćice. Interaktivni prozorčići provjerit će vaše znanje o bajkama, sve kroz igru. U muzeju je i spomen knjižnica starih izdanja. Ovo su Ivanine bajke izdane 1916. Postav muzeja stalno se nadopunjuje. A otkad imamo zaposlene u Centru za posjetitelje, razvijamo dalje programe i radionice kojih imamo recimo do sada razvijenih 20-ak. Izvan muzeja razvijaju se druge aktivnosti. U takozvanoj Nazorovoj 5 možete naučiti kako iskoristiti stare limenke, teglice, kartone. Možete čak staviti na kraju naš proizvod i u mikrovalnu iz toga pita, ako napravite neku lijepu čašu, pofarbati, tako da imamo razne primjena. Napravite tako svoj suvenir. Uvijek će vas podsjetiti na ogulinsku bajku.